Dnevna doza pozitive, poerluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Lijepi pozdrav svima, evo nas u još jednoj emisiji poerluk.com. Danas ćemo, o čemu ćemo danas? Danas ćemo pričati o jeseni. Jesen nam je počela, nekima ovakva, nekima onakva, a našem gostu je kakva. Moj gost je Neven Carin. Nevene, kako je tebi jesen? Dobar dan i pozdrav svim slušateljima. Jesen je uvijek lijepo godišnje doba, možda mi volimo više proljeće nakon one hladne zime kad sve je zazeleni, ili recimo ljeto kada idemo svi na more, ali jesen ima svoje čari i ako gledamo energetski, u doba ljeta i kasne jeseni mi ubiremo plodove našeg rada, a recimo u duhovnosti mi bi trebali prije perioda mirovanja, zima je period mirovanja i promišljanja, ubrati neke plodove. Da li onda nekima jesen tužna i depresivna jer nisu uspjeli u namjeri da uberu svoje plodove? Možda nisu ništa posadili pa nemaju šta brati? Točno. Ljudsko biće bi se trebalo ponašati u skladu sa prirodom da bi imali jedan radosan i sretan život. Znači, ne možemo raditi, pa čak evo i u svetim knjigama piše, 6 dana radiš, 7. dan se odmaraš. Evo, ovo užurbano doba od nas traži da radimo 7 dana u tjednu. Čak i 8 nekad. Čak i 8, da. Iako ljudi toga nisu svjesni, ali ja to primjećujem na terapijama. Dosta ljudi koji mi dolaze imaju moderne bolesti, jako puno duhovnjaka čak dolazi na terapije i oni griješe. A sad ću vam ispričati i slušateljima, to je u stvari jako bitno da ljudi znaju. Prosti, kakve su to bolesti moderne? Moderne bolesti su one za koje službena medicina trenutno nema lijeka, ali sad ne govorim samo o najtežim oboljenjima kao rak i slično, nego ove modernije bolesti neuropsihološke, gdje čovjeku strada psiha, gdje mu strada mozak, gdje dolazi do bolesti kao što su depresija, anksioznost, panika, strahovi i slično. Recimo, strahovi i panika su jedne od najtežih situacija gdje čovjek se ne usudi odlaziti u zatvorene prostore, recimo shopping, u arene. Ti hoćeš reći da su ovi trgovački centri od stvoritelja isto nastali? Ili je to naša izvedenica? Ako gledamo da smo mi nastali od stvoritelja, a Duh Sveti kroz nas stvara dalje, ti shopping centri, kako ih mi nazivamo, su nastali od stvoritelja, iako tu se može umiješati ona negativna komponenta. Negativna komponenta je razaranje čovjeka, tako da čovjek sa svojom svjesnošću vidi koji dio te stvaralačke kreacije je dobar za njega, koji nije, ali to je jedna druga tema. Ali ajmo se mi vratiti na ove moderne bolesti. Ajde, može. Često naglašavam u emisijama da je ključ lijepog života balans. Balans između svjetovnog i duhovnog. Dosta ljudi ili radi po cijele dane, tih 7 dana u tjednu, a s druge strane imamo moderne duhovnjake koji su pročitali na internetu da treba meditirati od 0 do 24, da dolazi smak svijeta i da jedino budu oni spašeni ako se prebace u 5D, 6D i tako dalje dimenziju. I onda dolaze do velikih psihičkih problema. Takvim duhovnjacima brzo pomažem sa najjednostavnijim receptima. Kod mene u ordinaciji su uvijek jednostavni recepti. Prvo pravilo je da ako dijete od 5 godina ne razumije moj recept, terapija nije dobra. Dobro. Sva sreća, ti imaš ove svoje curice, pa možeš na njima vježbati onda. Da, ovim poslovnim ljudima trebam uliti malo duhovnosti, a ovim duhovnostima malo poslovnog žara. Jer ne može čovjek meditirati po cijele dane i onda biti gladan i tražiti mamu od 60-70 godina ili tatu da mu daju kruha, da je on gladan. A opet ne možemo od čovjeka koji radi 24 sata, njemu je onaj stvoritelj o kojemu smo malo prije pričali novac, on treba malo promijeniti svoju priču i prebaciti se na duhovnost i onda ima lijep život. Jer na terapijama uvijek primjećujem, imam i poslovnih bogatih ljudi i siromašnih ljudi sa istim bolestima. Znači, proljeće, ljeto stvaramo, sad jesen ubiremo plodove,
a u zimskom periodu promišljamo o narednoj godini ili narednom nekom periodu našeg života. Ali to se krši sa ovim trenutnim postavkama da rintaju cijelu godinu i da onda imaju 15 dana ići na more kad je 40 stupnjeva. To što da, si ti rekao nema veze s tim. Da, to je jedan zanimljiv trenutni, evo ti si rekao trenutni. Pa čini mi se da to prije tako nije bilo, prije 100 godina ili više. Prije, ajmo reći 50-60 godina nije bilo, malo je bilo drugačije. I onda nakon, pa mislim da je nakon drugog svjetskog rata. Mislim da je od industrijskog revolucije. Tako je, to je to otprilike. Onda kad su došli lijekovi moderni i industrijska revolucija, ljudsko biće je otuđilo se od prirode i lagano su ljudi krenuli za raznim poslovima u gradovima za neku kompenzaciju mjesečne plaće. Nažalost, ti ljudi imaju godišnjega 2 tjedna, sretnici veliki imaju 3 tjedna, ali godina ima 365 dana i žalosno je da mi tih, ajmo reći, 14 dana ili 21 dan imamo godišnji. To nas 15 ili 21 dan dijeli od robovlasničkog društva. Pa ovo je moderno robovlasničko društvo gdje sa nekim papirima čovjeka plaćaju da živi, ali toliko je to daleko otišlo da ljudi ne mogu nazad. Nije jednostavno otići u divljinu zato što odmah smo gladni, žedni, hladno nam je i tako dalje. Dobro, zato što smo navikli da u divljini možeš umreti jer tamo nema ništa da jest, nema marketa tamo. Nego druga stvar je, ljudi su napravili neke kuće, kupili stanove i uzeli kredite. I čovjek ako se odluči za taj neki model izlaska iz sustava, on gubi stan, gubi kuću, gubi auto i automatski se nalazi na ulici, što opet nije neki dobar model. Tako da balans, srednji put, jedini je ispravan, ali ljudi koji su u nekim privatnim pričama, koji su se odlučili za neki samostalan posao, bez obzira koji je, mislim da mogu imati više slobodnog vremena, oni odlučuju o svojoj sudbini. Mislim da bi im moglo biti malo lakše. A dobro, znam ja privatnike kojima je gore nego ovim drugima. No, sad ćemo jednu zasvirati pa ćete pitati jedne detalje koje me zanimaju oko ove priče. Dnevna doza pozitive, poreluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Danas mi je gost Neven Carin, u poreluk.com emisiji smo, evo pričamo o tome kako je ljudima u životu i kako ih krediti sputavaju, kako su sami sebe stavili u robovlasničke odnose. Ti kažeš da privatnici rade manje, rade bolje, ali ja znam privatnike koji rade više nego da rade u nekoj smjeni 8 sati. Je, slažem se, i ja radim više nego nekada dok sam radio 8 sati. Ali kod tebe je razlika što ti voliš to što radiš, tebi je drugačije nego kad se ovi upregnu. Je, to je točno, ali s druge strane i rad je rad. Bez obzira da li ti voliš ili ne voliš, ti radiš. I mozak se ne odmara. Znači, mi trebamo imati jedan dan odmora u tjednu, nedjelja obavezno, sedmi dan tu čak i kod mene više nema govora. Nekad sam radio, sad prestajem. To neko vrijeme provodiš, recimo u mojem slučaju, sa raznim pacijentima, sa raznim sudbinama, raznim ljudima. Nalazim im rješenja kako izaći iz te neke situacije i bez obzira uživaš, ali tvoje tijelo i duh nisu na odmoru. To je jako bitno. I kako se ti sa tim nosiš? Evo, dobro si rekao, evo, pokušavam se staviti u tvoju kožu. Znači, primiš 10 ljudi ili koliko primiš dnevno, čuješ različite naše probleme, bolove, sudbine, što god, kako god to nazvali. Kako uspiješ dobiti odmak da ti to ne pojede misao i glavu, da ne preuzmeš tu energiju? Ono najvažnije je da jedna osoba kao ja, koja se bavi sa iscjeljivanjem ljudi i koja ima taj centar za prirodne metode liječenja, ne radim ja nego stvoritelj. Dobro. I ja sam samo kanal za stvoritelja. Ali opet ti to slušaš, sve to prolazi kroz tebe i mimo tebe. Tako je. Evo, tu pada dosta mladih, ajmo reći, iscjelitelja i bioenergetičara, gdje oni svoju energiju daju liječenju. To je najveća greška, jer ljudsko biće može pogriješiti. Mi ponekad, znači, mi nismo savršeni, mi ne možemo u jednom trenutku napraviti nebo, zemlju,
planinu, auto novi, kuću, ali stvoritelj to može u sekundi napraviti. To smo vidjeli kod raznih čudesnih iscjeljenja, pogotovo gdje su ljudi imali po 2-3 dana života, već su živi 10 godina. Znači, stvoritelj to može. I kada jedan iscjelitelj radi na modelu da je samo kanal stvoritelja, onda se on ne troši. Da li je to tvoj stav, tvoje misli drugačije rade nego njihove, ili kako to izgleda? Pa mislim, sad ulazimo u neko duhovno područje koje je kod svake osobe različito, kao da možda pitamo nekog čovjeka kako napraviti mlazni motor ili raketu. Dobro, u krajnjoj liniji treba probati, neke stvari su stvar prakse, a riječi ih možda i kvare, ili ne mogu se riječima dobro objasniti. Ne mogu se riječima možda objasniti. No, ono što me zanima je, kad sam bio kod tebe, kad smo pričali o željama, rekao si mi da je regularno da poželim ili da poželimo svi koji smo tamo što god hoćemo. Znači da je potpuno svejedno što želimo i što šaljemo u svemir, a nekako mi se čini da ovo s kreditima i to prije, palo mi je na pamet baš ta scena, da ljudi previše žele, onda se previše upregnu i onda sami sebi naprave probleme. Tako da, evo, vraćam se opet na ono pitanje koje sam te tad pitao, da li je stvarno u redu da mi želimo šta god? Nismo rekli sve. Ne. Mi smo na seminarima pričali da čovjek po rođenju ima pravo da bude radostan, sretan, da ima puno novaca, da bude zdrav i slično. Zbog nekih naših odabira i slobodne volje u ovom na planeti Zemlji, mi ponekad možemo pogriješiti. I možemo više skrenuti na negativu nego na pozitivu i onda kasnije dođe do nekih problema. Ali želja, pravilo je da želja mora biti prvo pozitivna, ona ne smije biti negativna. I to smo dali nekoliko slučaja kad su osobe htjele imati negativnu želju. To se sjećam, da. Tako je. Znači, drugo, ne smijemo se dotaknuti druge osobe, onda prelazimo u neko područje crne magije, to mi ne radimo. Znači, bitni smo samo mi i naš pomak u nekom smjeru. To znači da mi imamo pravo imati pozitivan pomak u svim smjerovima i aspektima života. To bi bilo zdravlje, to bi bilo ljubav, to bi bilo harmonija, odlični odnosi, ali naravno negativne i spominjanje drugih ljudi. Dobro, to je jasno. Nego, rekao si mi onda da ako neko, na primjer, želi imati svoj avion, da je to u redu. A to je u redu, čovjek može dobiti na lotu, evo, euro jackpot, koliko je, 50 miliona eura, sutra dobije i ima svoj avion, nije to neki problem. Ako je to njegova priča, njegova sudbina, naravno tu opet dolazimo do stvoritelja i do zasluga osobe i do njegove svjesnosti, puno čimbenika se treba poklopiti da bi ta želja bila ostvarena. Naravno, posle evo, seminara Vatra, jedan čovjek je dobio stan za 2 dana. Dobro, ali mislim da neke od tih želja jednostavno imaju i neki svoj drugi aspekt. Imaju neku, rekao bih, drugu cijenu. Znači, nije samo cijena tih 50 miliona što ćemo dobiti na lotu pa smo platili svoj avion. Mislim da je cijena neka i nevidljiva iza, da on, kratko rečeno, možda neće biti sretan i kad dobije taj avion. A to je drugo. Sreća nije vezana za materijalno. Što se kaže, ko bi sekao litu, nisko pada. Evo, dobro je ovo rečeno, ovo mi se jako sviđa. Sreća nije vezana za novac. Sreća je vezana za druge stvari. Često na terapijama imam i bogatije i siromašnije klijente, tako da primjećujem da su tužni jedni i drugi. Kaže se da je lakše plakati u Mercedesu nego u Fići. Pa je, to je istina. I veći je auto i topli. Ali isto plaćaš. Isto plaćaš, da, s te strane nije. Sreća ovisi o jednoj drugoj stvari. Ja ću to sad pokušati objasniti sa mirisima. Kada mi stojimo u blizini cvijeća i ljubičica konkretno, ako smo cijeli dan blizu ljubičica, naša odjeća ima lijepi miris. Da li je to točno? Istina. Ako smo cijeli dan u septičkoj jami, mi imamo isto jedan drugi miris koji nije baš ugodan ljudima. I to je istina. Ako je čovjek u blizini lijepih stvari, čovjek sjaji. Ako je čovjek u blizu negativnih stvari, ružnih stvari, on baš ne sjaji previše. Dobro, istina, ali opet je istina da su te neke lijepe stvari i manje lijepe su stvar ukusa, ako ne pričamo o septičkoj jami, naravno, i ljubičicama. Ljubičice mirišiš. Ako smo mi u blizini stvoritelja ovog svijeta, onda mi mirišimo. E, to je ta
ključna priča. Ako se udaljimo od njega, ulazimo u mrak i možemo malo poprimiti neugodan miris. Znači, to je u stvari najvažnije kod svih iscijelitelja. Ako su često u blizini stvoritelja ili Boga, onda oni miriše. A ako se udalje i oni misle da su oni, a to se lako desi, da su oni stvoritelji, da su oni, čak neka moderna učenja, mislim da su bile da smo mi bogovi, zaboravili smo da smo bogovi i tako dalje. A ja svakom tom čovjeku uvijek znam reći, daj mi stvori kilu jagoda, sad mi se jede baš jagoda i onda iza toga možeš mi dati breskve. Lijepo si to rekao. U ostalom, evo, dao si dobar primjer kad smo već kod Ljubičica. Ljubičice je napravio stvoritelj, a septičku jamu smo napravili mi sa svojim otpacima što nam što ostaje od nas. No sad ćemo jednu zasvirati pa idemo dalje na tim željama. Može. Dnevna doza pozitive. poruk.com svakog ponedjeljka uvečer. Evo još uvijek smo u poruk.com. Neven, Carin i ja smo se zapričali o željama i o septičkim jamama koje ćemo gledati izbjegavati, pa ostajemo na Ljubičicama. Je tako, druže Nevene? Druže gospodine. Da, uvijek je bitno da smo u blizini mirisa lijepih stvari, onda i na život je lijep. Čak vele stari mudraci, uvijek gledaj čovjeka koji je uspješan i gledaj stvari koje on radi, i ako hoćeš biti kao on uspješan, moraš iste stvari raditi. Dobro, što je pojam uspješnosti? Znaš, ako gledam ovoga, dotične iz nekih naših stranaka, oni su uspješni, imaju puno love, ali mi se čini da ne bi radi ono što oni rade. Nisam tako odgojen. Da, ali oni su odabrali takav život, njihova svjesnost se odlučila za to, što mi imamo slobodnu volju na planeti Zemlji, i taj čovjek se može promijeniti. Znači, sa slobodnom voljom svaki čovjek se može promijeniti, pa i najveći grešnik na ovom svijetu. Tako da, evo. Šta su rekli za Al Capone? On je krao, ali je i nama dao. Ne znam. No, jesen stiže, vatro moja, kad smo već kod želja, kod Nevena na seminaru vatre se može i poželiti. Što, evo ja ti kažem iz prve ruke, ne znam koliko sam ti to spominjao, gledao sam ove kartice što sam bio na seminaru i mogu ti reći da sam dosta toga našao što u biti se, da nisam možda bio ni svjestan, nego kad sam evo pročitao te kartice nakon dve godine ili više, da mi se ostvarilo i da sam išao u tom pravcu gdje sam želio ići, što ti kažeš, to su neke srčane i pod navodnicima normalne želje. Ljubičice. Da, a ja mislim da je prošlo više od 5 godina, jer korona je bila prije 4, a mi smo se vidjeli prije, možda 5-6 godina je prošlo od tih seminara. Ma nije toliko od kad sam zadnji put bio, što sam već toliko ovoga. Mislim da je. Ajme, koliko sam fušario, morat ću malo nadoknaditi. Vrijeme jako brzo ide. Da. Da, pa mi na tim seminarima razrađujemo život čovjeka i gledamo koje stvari su potrebne na nekom narednom periodu. Ja to nazivam želje. Evo, kad nekom treba zdravlje, nekom ljubav, nekom novac, nekom harmonija, i onda to lagano razrađujemo na seminaru, vidimo gdje čovjek griješi, gdje ne griješi. Nekom treba i pamet, evo ja sam, sjećam se, tu sam neki dan vidio sam na ovoj kartici da sam ja napisao da mi treba pamet, u smislu da želim da mi odluke budu u redu, da mi odluke budu ispravne. To je dobra želja, da odluke budu u skladu sa dušom osobe i sa nekim božanskim planom. Ima dosta ljudi u zadnje vrijeme takve želje. Osim toga, dosta ljudi ima želje i za mir svojih predaka. To mi se posebno sviđa, jer naši preci, to se računa do 4 koljena unazad, mogu biti dobri, a mogu biti malo lošiji. Hoćeš sad imati cilj predaka ili ćeš to imati u 11. mjesecu? Sjećam se da smo jedan put oko dana mrtvih, poslije dana mrtvih smo bili, pa si radio na precima. Ja uvijek volim odraditi, evo u zadnjih 5-6 godina rad sa precima prije dana mrtvih, znači prije 1.11. Što znači da će sad to biti u ovom ciklusu? Ova vatrica 12.10. bude upravo vatra za mir naših predaka, to je posveta vatre, i ljudi budu mogli odraditi mir svojih predaka. To radim samo jednom godišnje, evo prije svih svetih.
Dobro, onda se možda pobrko, činilo mi se da je to bilo poslije, ali što ti kažeš, prošlo je već nekoliko godina. Ajmo samo za kraj emisije na blizinu reći što je u biti to vatra, što je seminar vatre? Da, vatra, seminar vatre je simbol Božje ljubavi nama ljudima. I vatra ima puno dobrih zadaća, ona uvijek nam otvori nove puteve u našem životu, iscijeli tegobe i bolesti, lošu karmu i slično. Naravno, mi uvijek vatri nešto dajemo da bi nešto dobili, obično svoje probleme spaljujemo u vatri i hledom po toj žeravici mi nešto u naš život dajemo i otvaramo. Seminar vatre već nekih 10 godina radim, puno imamo savršenih rezultata. Rezultate ljudi mogu čitati na mojoj internet stranici. One najzanimljivije. Ljudima je uvijek zdravstvena priča dosta bitna, ali ja ne volim dijeliti samo na zdravstvenu priču. Ne dolaze samo bolesnici, dolaze obični ljudi, obitelji, djeca, trudnice. Najmlađe dijete imalo 4 godine, a najstarija osoba 84 godine. Da, sjećam se i ono što mi je bilo zanimljivo da su sve nekako pozitivni i dobri ljudi, baš mi je bilo uvijek ugodno u tom društvu, bude koliko jedno 25 ljudi. Hoću reći da mi otvaramo, da vatra otvara puteve ljudima, to je možda najvažnija rečenica, jer imam puno novčanih pomaka, ljudi koji se bave sa raznim biznisima, njima se 3 puta povećala zarada u mjesec dana, znači nije samo zdravlje, nego harmonija u obitelji. Puno ljudi je pronašlo ljubav, evo čak na mojoj vatri prije nekoliko godina 2 ljudi su se upoznali, vjenčali su se. Pa eto i kolega koji je dolazio sa mnom je imao tu želju pa je brzo u bračne vode. tako je, i on se je ženio jako da. Brzo, već sad ima dijete, ne znam da li drugo ili jedno, koliko? Koliko ja znam, jedno, ako nešto nije napravio od kad se nismo vidjeli. Nakon vatre u subotu imamo lijepi seminar za sve sudionike koji mi dođu na vatru rad sa elementom vode u parku prirode Žumberak, gdje se kupamo u izvorima tople vode, gdje radimo razne molitve pod slapovima, obilazimo drevna svetišta, isto jedan jako zanimljiv dan za sve ljude. Ono što nismo nikad spomenuli, s obzirom da sad spominješ puno o stvoritelje i tako, da li čovjek treba biti nekako religiozan na neki način ili pripadati određenoj religiji da bi došao na te seminare? Na moje seminare dolaze ljudi svih religija. Znači to nema veze u biti? Nema nikakve veze. No, za danas smo uglavnom potrošili naših pol ure, pa te molim evo samo jednu kratku i jasnu za kraj poruku ljudima. Poruka ljudima, budite uvijek blizu ljubičica da lijepo mirišite. Izbjegavajte septičke. Izbjegavajte septičke, jer ako ste u blizini lijepih stvari, takvi ljudi dolaze u vaš život. Vi isto tu svoju vibraciju i svjetlost možete podijeliti drugim ljudima. Budite vi svjetlost svijeta, to nam je jedina zadaća. To je lijepa poruka, Nevene. Hvala ti kao i uvijek, bio mi je veliki gušt pričati s tobom, nadam se da ćemo se i vidjeti. Onaj koga zanima Nevin Carin i njegovi seminari i njegove tinkture, recimo koje ja često probavam, koje su stvarno dobre, na mojoj stranici poruk.com ćete naći sve što vam treba i ovu emisiju ćete moći ponovno preslušati kao i svaku. Nevene, hvala ti na gostovanju i čujemo se, vidimo se. Hvala tebi, Denise. Lijepi pozdrav. Dnevna doza pozitive. poruk.com svakog ponedjeljka uvečer.